U Dolcu Donjem obilježen dan sjećanja na 26. ožujka 1944. O 53 točke dnevnog reda raspravljat će Splitsko gradsko vijeće. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. Pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića održao se dan sjećanja na nevine žrtve stradale u pokolju 26. ožujka 1944. godine u Donjem Dolcu. Prije gotovo 80 godina ubijeno je 272 žrtve, od kojih je bilo 103 djece. Prije punih 80 godina, 26. 1944. godine u Donjem Dolcu ubijeno je 272 nevine žrtve, te do temelja spaljeno cijelo selo. Od 272 žrtve bilo je 103 djece, od kojih je jedno dijete bilo staro tek nekoliko sati. Pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića u Donjem Dolcu održao se dan sjećanja na nevine žrtve stradale u pokolju. Visoki uzvanici obratili su se prigodnim govorom. Tko to napravi i zašto, ostavljam povjesničarima koji nažalost do sada nisu puno napravili. Čuli smo u crkvi čitajući popis naših mučenika još 50-ak takvih imena, oni koji skončaše za vrijeme rata, ali nažalost i poslije njega ni da grobi ne znamo. Od tog vremena nikada se Donji Dolac nije oporavio. Ovdje je s početkom 20. stoljeća živjelo preko 1000 stanovnika, a sada nas je malo više od 300. Kad biste me pitali poslije svega što Dolčani dadoše za domovinu, jesmo li zadovoljni, rekao bih ne. Škola je davno zatvorena, a zgrada je gotovo srušena, pošte više nemamo, a pošiljke dobivamo jednom tjednu. Kruh nemamo gdje kupiti, autobusi voze rijetko i nije moguće ovdje živjeti i putovati s autobusom na posao. Odajemo počast žrtvama jedne strašne ideologije i sumornog doba ljudske povijesti koje je za cijeli svijet bilo izrazito bolno i potresno. Molimo za njihove duše, suosjećamo s članovima njihovih obitelji. Otimamo zaborav svaku nevinu žrtvu i čuvamo kulturu sjećanja kao osnovni preduvjet da se zlo ne ponovi. Svake smo godine s ovog, ali i s drugih mjesta stradanja hrvatskog naroda dužni poslati poruke mira, ali smo isto tako dužni poslati i poruku kako ne smijemo dozvoliti ponavljanje krvave povijesti iz koje moramo učiti da nepravda, mržnja i ubijanje nikada i nigdje nisu donijeli ništa dobro. To je naš dug prema nevinim žrtvama, prema istini i pravednosti i to nas sve trajno obvezuje. Na takav način odajemo poštovanje svim stradalima, ali i preživjelima čija se svjedočenja ne smiju nikada zaboraviti, kako se zlo ne bi ponovilo i kako bismo gradili stabilno i sigurno društvo, jer nažalost svjedoci smo kako mir u svijetu ni danas u 21. stoljeću nije trajno sačuvan. Svjedoci smo nasilja, netolerancije i ratova. Zato nas Donji Dolac kao mjesto stravičnog zločina Drugog svjetskog rata i nevidne žrtve koje su ovdje mučki ubijene obvezuju na odgovorno i odlučno postupanje u zaštiti slobode, mira i demokracije. To je poruka koju moramo ostaviti svojoj djeci i svim novim naraštajima. A svim žrtvama kojih se danas spominjemo, neka je laka hrvatska zemlja. Vama, poštovani sudionici današnje komemoracije i vašim obiteljima, također želim sretan Uskrs, blagdan nade i novog života. Čuli smo u homiliji od oca biskupa u ovom ovdje mjestu, pitoresknom, ali u srcu dragom mjestu, pa sve do podkamešničkih sela, u svega 3-4 dana stradalo je preko 1500 nevinih ljudi. Više nego ih je danas na tim prostorima. Više nego danas živi na tim prostorima ljudi. Uistinu su to monstrumi, taj koji je učinio ili ti ljudi koji su to učinili. Da li su oni poslali nekakvu poruku u povijesti koje zlo čovjek čovjeku može napraviti?
i zasigurno po mnogim povjesničarima ovo je za vrijeme Drugog svjetskog rata najmasovniji i najkrvoločniji pogibelj civila. I nažalost, i prije ovog događaja u dugoj povijesti hrvatskog naroda imali smo krvavih etapa gdje su neprijatelji hrvatskog naroda ubijali ljude, ali uzimali i tlo. I ponavljam, uglavnom su naši ljudi bili bespomoćni. Ali žrtva hrvatskih branitelja, žrtva svih ovih koji se sjećamo, ne samo za vrijeme Drugog svjetskog rata, već kroz cijelu našu dugu povijest, su rodili samostalnu Republiku Hrvatsku. Tu su i druga mjesta stradanja. I predsjednik Republike svake godine ili svakom prilikom na stratištima poput ovoga, gdje je hrvatski narod, gdje je naš narod masivno stradao, uvijek istakne da su ubijeni nevini ljudi, da su ubijani na kućnom pragu, nikom ništa krivi, kojima je život bio njihova obitelj, dom, vjera i domovina. I tada i u drugim prigodama predsjednik Republike isticao je da tako težak put do slobode i neovisnosti nije prošla ni jedna druga država u Europi. Žrtve u Donjem Docu ugrađene su u taj povijesni put i cilj. Time gubitak nije manji, ali je ugrađen u sve ono što smo postizali stvaranjem samostalne Republike Hrvatske i njezinom obranom i oslobađanjem u Domovinskom ratu. U župnoj crkvi Svetog Martina misu je predvodio monsignor Jure Bogdan, vojni ordinari u Republici Hrvatskoj uz pomoć domaćeg župnika Don Ivana Prelasa i ostalih svećenika. Organizatori obilježavanja dana sjećanja su grad Omiš, mjesni odbor Donji Dolac, a u komemoraciji su sudjelovali i učenici osnovne škole Gornja Poljica. Splitsko gradsko vijeće sprema se za sutrašnju sjednicu koja se sastoji od čak 53 točke dnevnog reda. Kolegica Sara Jurica donosi što nas očekuje. 51 točka dnevnog reda obilježit će 28. sjednicu Splitskog gradskog vijeća. Na dnevnom redu naći će se pod rednim brojem 6 točka prijedloga izmjene i dopune proračuna grada Splita za 2024. godinu s projekcijama za 2025. i 2026. godinu, te točka pod rednim brojem 7 prijedlog izmjene i dopune odluke o izvršavanju proračuna grada Splita za 2024. godinu. Možemo očekivati imenovanje ravnateljice Prirodoslovnog muzeja i Zoološkog vrta Split, te prijedlog plana upravljanja pomorskim dobrom na području grada Splita za razdoblje od 2024. do 2028. godine. Lokacija i najviša razina buke pri održavanju manifestacija također će biti jedna od točaka dnevnog reda, a vijećnici će se osvrnuti na pravilnik o zaštiti građevina od grafita na području grada. 28. sjednicu također će obilježiti prijedlozi za osobne nagrade za 2023. godinu, a na dnevnom redu naći će se i rješenja o razrješenju i izboru članice za socijalno vijeće i članice za komisiju imena ulica trgova i za spomenike. Prijedlog zaključka o odobrenju izvođenja radova rekonstrukcije hotela Marjan izlagat će Leona Grgić, pročelnica Upravnog odjela za komunalne poslove, kada na red dođe 37. točka dnevnog reda. Jedna od važnijih točaka na dnevnom redu također će biti prijedlog odluke o preuzimanju obveze osiguranja financiranja zatvaranja odlagališta otpada Karepovac, održavanja i nadzora istog odlagališta nakon zatvaranja za razdoblje od najmanje 30 godina nakon zatvaranja. U oči sjednice Gradskog vijeća grada Splita održana je konferencija za medije splitskog ogranka HDZ-a. Tomislav Šuta je tom prigodom istaknuo kako trenutna vlast provodi naslijeđene projekte, a najveći fokus je bio na kreditno zaduženje od 5 milijuna eura. U srijedu se održava 28. sjednica Splitskog gradskog vijeća. U oči iste, šef splitskog ogranka HDZ-a Tomislav Šuta održao je konferenciju za medije na kojoj se posebno osvrnuo na točku kreditnog zaduženja. A ono što želimo je sigurno izdvojiti kao jednu zasebnu točku je kreditno zaduženje od 5 milijuna eura koje je grad priredio u odnosu na dosadašnji sporazum koji je potpisan sa EIB-om u iznosu od 150 milijuna eura.
i vidjeli smo u projekcijama da će to sve skupa doći do 200 i sad vidimo novih 5 milijuna eura, što je evidentno da će svi mi skupa i naša djeca platiti preko 100 milijuna eura kamata. I s druge strane, ono što smo vidjeli u cijelom ovome razdoblju, što smo govorili, da je jedan apsurd evidentan da se u proračunu sredstva maksimalno akumuliraju zbog porezne politike koja je provedena i gradonačelnik to sam svjedoči. S druge strane vidimo da je bio oročio 10 milijuna eura, a podiže kredit. Istaknuo je kako bi Split trebao poslužiti kao primjer u povlačenju EU bespovratnih sredstava i time rasteretiti proračun grada kreditnim zaduženjima. Te za sami kraj kazao je kako je trenutna vlast naslijedila gradsku blagajnu sa nekih 55 milijuna kuna na računu. Da bi nam sve bilo savršeno jasno, Tomislav Šuta nam je gost u studiju Vijesti. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u Vijestima. Mi je u goste došao čelni čovjek splitskog HDZ-a, Tomislav Šuta. Gospodine Šuta, lijep pozdrav, dobrodošli. Lijep pozdrav vama i svim gledateljicama i gledateljima. Prva tema svakako je sutrašnja sjednica Splitskog gradskog vijeća, evo nakon određenog vremena. 50-ak, ako ne više točaka dnevnog reda, vaš komentar i što možemo očekivati? Poprilično mnogo točaka, ali ono što je najzanimljivije i što smo danas istupili u medije, novo zaduživanje od 5 milijuna eura. Bespotrebno, mi ovdje vidimo da gradonačelnik kredite niže kao i sve ostale druge stvari koje su po njemu u ovom trenutku bitne, a to su fotelje. Ono što možemo samo konstatirati da ovo sve skupa nije potrebno za grad Split, ovih 5 milijuna eura za taj dio postoje evropska bespovratna sredstva. Riječ je o tehnološkom parku, o robau uređenju u prostor. Opet jedna od velikih grešaka i sve skupa će plaćati građani i naša djeca u budućnosti 100 milijuna eura kamata. Cijelo vrijeme upozoravamo, govorimo da je ovo pogrešan put i ovo samo kazuje da imamo lošeg gradonačelnika sa lošim upravljanjem. Kada govorimo o situaciji koja se događa u političkom smislu, ne možemo preskočiti izbore koji su pred nama. Vi ste prošli tjedan imali veliki skup u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika. Nakon toga je se dogodilo u 5 hrvatskih gradova prosvjed lijevo-liberalnih stranaka. Kako možete ta dva događaja komparirati, odnosno možete li uopće komparirati i kakav dojam je ostavio jedan i drugi događaj? Pa evo, što se tiče svih događaja koje Ljevica organizirala i evo u odnosu na naš skup gdje se mi jednostavno međusobno komuniciramo, razgovaramo o budućnosti naše Republike Hrvatske u kojem nudimo stabilnost, razvoj i to je nešto što sigurno daje jedan pole za naprijed i sigurnost što je najbitnije. Mi vidimo s druge strane totalna destrukcija, nesigurnost, nestabilnost. To su pokazali građani koji praktički nisu izašli na trgove. Oko 300 ljudi je izašlo u Splitu na trg, što govori da je to jedan fijasko, da je to sve skupa propalo i da ljudi ne vjeruju u priču koju su oni kao ljevica postavili. I ono što je ovdje po meni evidentno, da se prvi put Ivica Puljak razotkrio kao osoba iz Splita, da on baš ona teška ljevica, da on nema veze sa centrom i onim čime do sada govorio. Kako mislite teška ljevica? Pa po svojim svjetonazivima, po svim svojim stajalištima, on ne pripada centru. Čak u nekom trenutku se smatralo da je nekakav centar koji može zahvatiti dio desnice, malo ljevice, ali ovo sve skupa govori da on stvarno pripada onoj baš krajnjoj ljevici i svi njegovi dosadašnji istupi i sva njegova dosadašnja izlaganja to nam govore. Parola koja je zapravo dominirala u Splitu, evo možemo govoriti za splitski skup, zapravo cijelo vrijeme se je to jedan otvoren sukob, otvorena relacija napada na HDZ. Dakle, cijelo vrijeme zapravo se ide s tim da je cilj tim ljudima srušiti HDZ. Tu se čak i, evo koliko čujem, u nekim kontekstima spominje
spominje takozvano rušenje HDZ-a na dva prethodna izbora u Splitu. Kako zapravo doživljavate kampanju koja cijelo vrijeme je fokusirana na rušenje nečega? Je li zapravo cilj kampanja rušenje destrukcija ili bi ipak mi trebali u ovim kampanjama, dakle bez obzira na stranku, možete to bi vi ili neko drugi, ipak bi trebali čuti nešto što bi neko gradio, dakle što će graditi? Zašto toliko rušilačkog nakona? Zato što isključivo ova druga strana, ljevica i cijela ekipa koja se okupila oko SDP-a, praktički nema što donijeti novoga. Cijelo vrijeme su bazirani na rušenju. Osim HDZ-a kojeg žele srušiti, oni praktički sami sebe ruše. To sve skupa pokazuje da u SDP-u svi čelni ljudi koji su u određenim gradovima, organizacijama, njihovima, praktički nisu stali iza sadašnjeg SDP-a, iza njihovog vodstva, i to govori da između njih je došlo do kraha i rušenja. Kada oni se sami urušavaju, praktički to su ljudi koji nemaju što ponuditi. Za razliku od Hrvatske demokratske zajednice, koja jasno komunicira da nudi stabilnost, sigurnost i razvoj. Ono što smo zadnje imali sada u gradu Splitu i što je jedno od ključnih pitanja je stambena politika. Bio je potpredsjednik Hrvatske vlade gospodin Branko Bačić i to je nešto o čemu ćemo komunicirati u kampanji. Osobno ću također iznijeti svoje poglede po pitanju stambene politike u gradu Splitu i to je, mislim, jako ključno u ovom trenutku, s obzirom da je to jedan od gorućih problema. Ali svejedno ne mogu se oteti dojmu da, bar moj osobni dojam, da je zapravo gradonačelnik Splita i centar da su dobri pregovarači. Uspjeli su ispregovarati sa SDP-om 11 pozicija na listama, od toga sigurno imaju 2 do 3 pozicije koje su prolazne. Evo, razmišljam se, bili HDZ dao 11 mjesta recimo HSLS-u ili HNS-u ili ovim koalicijskim partnerima s kojima vi idete. To je dosta ovako bilo benevolentno. S druge strane, čak se evo priča i o tome da bi u 9. izbornoj jedinici navodno na visokoj poziciji bio i bivši član SDP-a koji zapravo preko centra se vraća na listu SDP-a. Kako to komentirate i kako komentirate najnovije rejtinge koji pokazuju stanoviti rast svih, ali i stanoviti rast HDZ-a koji je dalje relativni pobjednik izbora, ako bi, recimo, bili izbori na temelju ovoga što su ankete pokazali? Pa Ivica Puljak je definitivno pokazao da je to jedan veliki trgovac, čovjek koji praktički ima niti jedan posto potpore po anketama na razini Republike Hrvatske, koji po svim anketama je jednostavno bio svjestan da ne može proći, oko jednog mandata mu se sve skupa okretalo. Kako on došao i što on to ponudio Peđi Grbinu, to će vrijeme pokazati, i koje su njihove relacije. Žeton Barbir koji se upetlja u ovu cijelu priču, vidimo da je to sve skupa naplata za kredit koji je praktički donio veliku štetu gradu Splitu, kredite niže kao i fotelje, i to je nekako slogan koji se može vezati za gospodina Puljka koji po meni vodi jednu jako lošu politiku razvoja grada Splita, a ima ambiciju prema nacionalnoj politici. I ono što bih evo ovdje izdvojio bih sljedeću stvar, da ankete koje su sada trenutno izašle točno pokazuju što narod misli. U danom trenutku definitivno dogodio se određeni šok i jednostavno način komunikacije koji je predsjednik iznio, i u trenutku kad je on izašao sa svime, a nije podnio ostavku, praktički se pokazalo da je čovjek kukavica i u tom dijelu je pokušao zaokrenuti kampanju u jednom drugom smjeru, da se ne priča o suštinskim stvarima. Ipak građani prepoznaju da Hrvatska demokratska zajednica nudi konkretne stvari za budućnost i razvoj, a oni samo praktički nude rušenje, i to je nešto što sigurno građani ne prihvaćaju. Za sam kraj, se očekuje sutra nekakvo iznenađenje na sjednici gradskog vijeća, i koliko će zapravo sjednica gradskog vijeća sutra svima vama poslužiti kao platforma za nekakva predizborna prepucavanja možda? Pa mi ćemo vrlo jasni biti. Do sada smo uvijek u gradskom vijeću upućivali kritike, a isto tako osim kritike davali smo rješenja. Tako će i sutra biti. Ima niz zanimljivih točaka. Sigurno da ćemo se osvrnuti na određene stvari koje je gradonačelnik iznosio u javnom prostoru. Evo, spomenut ću samo strateški projekt u kojem je kazao da nije dobio podršku vlade i da mu je za sve kriv Andrej Plenković. Čovjek laže cijelo vrijeme u prostoru u kojem iznosi neistine, da ne trepne, ne bira riječi. Činjenice su sljedeće. Čovjek nema spremne papire ni dokumentaciju.
I to je prava istina i pravi način komunikacije. Kaži da si ti kriv, a ne traži krivca u drugome. Eto ga, hvala lijepo na ovom gostovanju. Kako stvari stoje, moglo bi se lako dogoditi da zapravo i u Saboru budete i vi gradonačelnik, pa ćemo vidjeti onda kako to izgleda. Ali sve jedno, hvala vam još jedan put. Hvala i vama. Eto ga. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje s vijestima. U nastavku donosimo novosti kada su u pitanju radnice Spličanke obuće, koje su, prisjetimo se, deložirane iz svog radnog prostora u Šestanovcu. U posjedu smo dokumenta kojim se radnici Spličanke obuća d.o. obraćaju Državnom sudbenom vijeću i traže razrješenje s dužnosti sudaca Županijskog suda, a sve vezano za presudu kojom su deložirani iz prostora i nakon 40 godina nesmetanog rada ostali bez egzistencije. Pismo vam donosimo u cijelosti. Obraćamo vam se s molbom da nam osigurate kontinuitet radnih mjesta, time egzistenciju nas i naših obitelji. Nakon što smo deložirani iz prostora u kojem smo preko 40 godina nesmetano i kontinuirano radili te uredno primali plaće, koje su za nas i naše obitelji značile život, sad smo primoreni putovati svaki dan preko 90 km kako bi došli na posao. Napominjemo da smo mi, radnici Spličanka obuće, radili u bivšoj obući Šestanovac, te smo izdvajali novčana sredstva s kojima smo gradili i uređivali poslovnu zgradu u kojoj se obavljala djelatnost. Kupili smo Tominu kuću od poljoprivredne zadruge. Općina Šestanovac je dala suglasnost za izgradnju zadružnog doma. Izvršena je nadogradnja i preuređenje Tomine kuće, kao i nadogradnje i proširenje doma, kotlovnice i portirnica, sve kako bi se objekt doveo funkciju. Nažalost, niska akumulativnost koja se ostvarila u obućarskoj industriji nije mogla vraćati kreditna zaduženja i zbog neizvršenih obveza od cca 400 tisuća njemačkih maraka otišli smo u stečaj. Naglašavamo da općina Šestanovac u predmetni objekt nikad nije uložila ni eur. U međuvremenu se formirala stečajna masa, mi smo 3 mjeseca radili za talijansku firmu koja nam nije platila ni jedan račun, a uz to su nas i pokrali. Kada se pojavio naš čovjek koji je bio na rukovodećim mjestima velikih firmi, te je isti uložio značajna sredstva, napokon se pokrenula proizvodnja. Uredno smo primali plaće sve ove godine dok nas općina Šestanovac nije tužila. Uslijed tužbe općina Šestanovac, koja je trajala dugi niz godina, Županijski sud u Splitu donosi presudu kojom odbija žalbu tužitelja, te time presuđuje kako je tvrtka Spličanka Split, koja je u nominaciji platila sve vjerovnike u iznosu cca 400 tisuća eura, zapravo kupila samo 16 starih šivaćih strojeva tržišne vrijednosti 1600 eura. Kupac nikad ne bi kupio stečajnog dužnika, isplatio iznos kupoprodajne cijene, niti bi otplatio dugove vjerovnicima da je imao saznanja da kupuje 16 starih šivaćih strojeva. Takvom presudom općina Šestanovac je zapravo nekretnine dobila gratis, ukida proizvodnje te iseljava radnike iz prostora i provodi postupak deložacije. Molimo Saborski odbor za pravosuđe te Odbor za zakonodavstvo da preispitaju sudski postupak koji se vodio i koji je okončan presudom Županijskog suda u Splitu korist općine Šestanovac, te da sudbeno vijeće preispita naše navode te sukladno tome donese svoje zaključke. Ističemo kako radnici Spličanke obuće traže obnovu sudskog postupka te razrješenje dužnosti suca Županijskog suda u Splitu koji su sudjelovali u donošenju presude. Uručena su pomagala potrebitima iz Županijske udruge slijepih i slabovidnih osoba Splita, koji su organizirali ženski Lions Club Marijan, te su organizatorica Ana Grujica Uglešić. I pojedinosti ove divne akcije možemo vidjeti i pogledati svi zajedno u nastavku. Hvale vrijedna akcija skupljanja sredstava članovima Županijske udruge Slijepi Split imala je veliki odjek. Iznimno skupa pomagala koja će olakšati živote slabovidnim osobama u prostorijama udruge danas je uručila glumica Ana Grujica Uglešić, a predsjednik udruge kazao je pojedinosti. Naša udruga u suradnji sa Lions klubom Marijan i Poliklinikom Uglešić organizirana je jedna humanitarna akcija za skupljanje sredstava kako bi se našim članima kupila pomagala. Skupljeno je oko 5030 eura, što je jedan jako, jako veliki iznos. Iznos koji zapravo nismo, ajmo reći tako, ni očekivali, ali je ugodno nas iznenadio.
Za ta sredstva je kupljeno 13 pomagala za naše članove. Sve su to jako skupa pomagala koja će našim članovima olakšati svakodnevni život. Tu ima elektronskih povećala, posebnih mobitela za slijepe, elektronskih povećala, govornih vaga, znači svega ono što je potrebno njima da im olakša svakodnevni život. Koja su pomagala obuhvaćena i koje su njihove funkcije drukčije, to jest prilagođenije upotrebi za slabovidne i slijepe osobe? Slijepoj osobi obična vaga ne znači ništa jer naši uređaji svi moraju govoriti. Ta govorna vaga košta 150 eura. Kada to usporedite sa cijenom najobičnije kuhinske vage, shvatite kolika je to velika razlika u cijeni. Zatim tu imamo posebne govorne mobitele sa tipkama koji će našim, pogotovo starijim slijepim osobama, olakšati svakodnevnu komunikaciju putem WhatsAppa, putem poziva. Kada ih neko zove na to mobitelu, onda čuju ko ih zove, znači ne javljaju se ono što bi rekli naslijepo na mobitel. Elektronska povećala pomagaju našim ljudima koji imaju mali ostatak vida kako bi nešto mogli pročitati i tako. Da, to su jako bitne stvari za svakodnevni život slijepih osoba. Akcije u potrebitima i Županijske udruge slijepih i slabovidnih osoba Splita organizirali su Ženski Lions klub Marjan i Poliklinika Uglešić. Selma Kovačić, predsjednica Lions kluba Marjan, istaknula je kako često u svojim akcijama prikupljaju donacije kako bi članovima olakšali život. Ovo bih rekla u velikom tjednu da je završetak svih edukacijsko-donatorskih događanja vezanih uz udrugu slijepih i slabovidnih. Inače, pod motom Dočarajmo oku nevidljivo, cijelu godinu smo, rekla bih, radili, trudili se, organizirali okrugle stolove, razgovarali, pokušali u stvari ući u svijet koji nama nije, rekla bih, tako blizak. Tako da smo puno naučili od njih, saznali smo i što znače pomagala u njihovom životu, koliko će im se poboljšati kvaliteta života. Naučili smo kako se bore sportaši, glazbenici, koliko je truda, volje, ali i zapreka prisutno na njihovom životnom putu i kako mi kao zajednica svi možemo možda pomoći im da te zapreke budu manje ili da ih čak otklonimo u nekoj budućnosti. Ponekad ne pridajemo veliki značaj stvarima, banaliziramo njihov pojam, a potom, gledajući ove divne i hrabre ljude koji koračaju nove privatne i poslovne pobjede s elanom, prisjetimo se kako male stvari čine život ljepšim, u ovom slučaju njima lakšim. Nadamo se kako ćemo i dalje kao društvo nastaviti podupirati. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas. Pretežno oblačno, mjestimice kiša i pljuskovi, a moguće i grmljavina. Zapuhat će jako i olujno jugo, najviša dnevna temperatura između 12 i 18. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 12, Kaštela 12, Makarska 11, Metković 13, Imotski 9, Omiš 12, Hvar 13, Supetar 12, Vis 12, Trogir 12, Sinj 10, Vrgorac 11, Zagreb 17. Vrijeme sutra. Promjenjivo oblačno, mjestimice kiša, češće u drugom dijelu dana kada su mogući i obilniji pljuskovi s grmljavinom. Jako i olujno jugo prema večeri u okretanju na jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 14, najviša dnevna većinom između 17 i 22. Prognoza za sljedeća 3 dana. Pred nama je grmljavinsko nevrijeme koje će se zadržati do petka. Očekivane temperature zraka u srijedu jutarnja 9, dnevna 18, u četvrtak jutarnja 12, dnevna 17, dok će u petak jutarnja biti 10, a dnevna oko 19 stupnjeva. Prognoza za sljedećih tjedan dana. Stabilizacija vremena i prestanak oborina očekuje se od petka kada očekujemo razvedravanje.
Odbojkašice odbojkaškog kluba Brda Sports to Life U13 prvakinje su Dalmacije u maloj odbojci. Najveća vrijednost prošlog vikenda održanog prvenstva leži u činjenici da je zlatnim i srebrenim djevojčicama U13 i U11 polazište sportska dvorana osnovne škole Žrnovnica u kojoj većina od njih marljivo trenira i uživa u svom sportskom djetinjstvu.